لا إله إلا الله محمد رسول الله الله There's only one God and Muhammad is his messenger Allah لا إله إلا الله Slijede događaj kojima će nastupiti uništenje svega što postoji i umiranje svih živih bića nakon čega slijedi ponovno proživljavanje, a zatim suđenje ljudima i džinima za djela koja su učinili u toku života. Ništa neće biti izostavljeno, niti jedan atom dobra ili zla. Allah će svakom čovjeku pojedinačno apsolutno pravedno suditi, oni koji su činili dobra djela ući će u džennet, a oni koji su činili zlo bit će kažnjeni džehennemom. Kur'an na mnogo mjesta govori o sudnjem danu, pa kaže da će toga dana doći do velikog zemljotresa, da će se čovjek čuditi govoreći šta joj je. Brda će se rastaviti i razviti kao rastopljen med, sunce će stati, a potamnili mjesec će se sa njim spojiti, zvijezde će pasti izgubivši svoj sjaj, brda će se razbiti u čestice, grobovi će se otvoriti, truba, rog će odjeknuti i svaka duša će doći pred stvoritelj. Nevjernici će biti modri, izudarani, slijepi, a vjernici sretni i radosni. Zatim će truba da se začuje i svi će stati pred svog gospodara i dobiti knjige svojih dijela. Evo nekoliko ajeta iz časnog Kur'ana koji govore o ovom teškom danu. Biti u to smaku svijeta, kada će se zbiti? Reci, to zna jedino gospodar moj. On će ga u njegovo vrijeme otkriti, a težak će biti nebesima i zemlji. Sasvim neočekivano će doći. Kada se zemlja najžešćim svojim potresom potrese i kada zemlja izbaci terete svoje i čovjek uzvikne šta joj je, toga dana će ona vijesti svoje kazivati, jer će joj gospodar tvoj narediti. Toga dana ljudi će se odvojeno pojaviti da im se pokažu djela njihova. Onaj ko bude uradio koliko trun dobra, vidjet će ga. Onaj ko bude uradio koliko trun zla, vidjet će ga. Od početka poslanstva na zemlji, ljudima je preko poslanika objavljeno da je Bog samo jedan, da mu nema ravnog, da se nije rodio i da ne može biti rođen. Ali ljudi kao ljudi, vremenom su mu pripisivali sve i svašta i smatrali mu ravnim. Ali posljednji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem širio je poruku da je Allah jedan. I opet, mnogi to negiraju. Na nama ljudima je da slijedimo Kur'an i sunnet poslanika Muhammeda, ali sa vjerom i naukom. Jer prvi ajet koji je prenijet Muhammedu bio je: Ikre bismi rabike lezi hale, uči, čitaj u ime gospodara svoga.